Dobrodošli dragi moji, srdečno vas sve pozdravljam, drago mi je da ste tu. Idemo još jedan puta na našu seriju 3 je jedan previše. Što osjeća za nju, a što za mene, kuda to sve vodi? Da vidimo najprije karakter vaše osobe, prije nego što počnemo čitanje. Kakav je to karakter? Kakav karakter ima vaša osoba koja se upustila u ili je između dvije osobe? Ili mislite da imate neku šansu tamo? Moram vam reći ovdje da je vaša osoba povrijeđena. Vaša osoba ima ovdje ljubavno razočaranje. Vaša osoba želi ovdje nešto pokrenuti. Vaša osoba ne može naći nekako prave misli, tako se osjeća, ali je i vaša osoba neko ko bi trebao čvrstu ruku koja ga nju vodi i vaša osoba izgleda da je pala kao kralj. Ovdje ima trzavica u vezi između vaše osobe i vaše suparnice. Vaša osoba ovdje želi jednu novu priliku uzeti, ali trenutno nije u stanju da se bori i da raščisti. Na karakter toga čovjeka, žene, možemo reći da je to neko ko ne ostavlja jednostavno nešto iza sebe da počne nešto novo. Da se to desi, mora dobiti najprije nož u srce i onda će nešto pokrenuti, ali će dobro pomisliti za novu priliku, ako je to stvarno dobra nova prilika. Vaša osoba nije samo u ljubavnom razočaranju i nije samo ovdje tako da je pala kao kralj, već ovdje mora pogledati i financijski kako će dalje, jer ovdje se gubi neko bogatstvo, neko obilje, a izgleda da je to zbog toga jer ovdje izgleda stoji pred rastavom. Da vidimo kako osjeća vaša osoba za vas. Koje osjećaje ima vaša osoba za vas? Ima osjećaj ovdje da je to opasno. Ima osjećaj ovdje za vas da mora ostaviti sve iza sebe, da bi mogla izgubiti glavu, da je to nešto što treba i svoje vrijeme da preživi, da joj izraste novo perje nakon toga kada je izgubila staro. Divi vam se nekako kao da promatra, osjeća da i vi ovdje nju promatrate. Opet se pokazuje i u osjećajima da je to opasno. I ako ima put, opet je i tako da se osjeća od vas jako privlačena. Ima osjećaj kao da je gori mozak. I ovdje ima osjećaj da vi spadate k njoj i njenoj obitelji. To su karte koje su se otvorile i možda osjeća ovdje da ste sudbinski povezani, da ste već od uvijek bili jedna obitelj i kao da se počinje sjećati neku prošlost. Da li je to sada vaša osoba sa kojom ste već jedan puta bili u ovom životu zajedno ili jednom drugom, to vi znate. Da vidimo kako osjeća vaša osoba
za ovu osobu, za vašu supanicu. Kaže da ovdje ima razlika, neke razlike koje se ne daju prebroditi, to osjeća. Osjeća da su možda u jednoj kući, ali da nisu zajedno, ili da su različiti karakteri, možda čak i već uvijek bili, ali da osjeća ovdje i neku lagodnost. Lagodna je, osjeća se kod kuće, tako je to, tako se priučila, možda čak i navika, osjećaj navike da je to tako. Ovdje se može čak raditi u istim, ovdje se čak može raditi o tome da vaša osoba živi u jednoj kući ili u jednom stanu, čak da spavaju u istom krevetu, ali da ne pričaju zajedno. I ovdje nekako kao da se pita vaša osoba što je to? Što je to što ja imam? Što je to što ja živim sada ovdje? Jer ovdje su dvoje ljudi koji imaju velike razlike između sebe koje se ne daju prebroditi, ali su ipak zajedno. Da li je to razlika u karakteru, u godinama, o nekim, što ja znam, religijama, što god, vi to već znate. I da vidimo što misli vaša osoba u vezi vaše supanice. Misli da želi nešto novo početi, misli da ovo treba njegovati, da treba ovdje neka terapija, da ovdje bi trebalo, da je treba štititi. Vaša osoba je sa ovom osobom, jer je sa njom u vezi ili u braku, jer smatra za nju da ona ne može sama, da ju treba štititi, da joj treba pomoći, da joj treba pomoći u svemu, da joj treba pomoći u svemu novome i da treba imati strpljenje. Ali nešto je ovdje što misli isto tako da ima nova iskustva što se tiče vas i novo poznanstvo. I misli u vezi nje i u vezi vas da se ovdje nešto jako važno dogodilo što bi moglo dovesti do promjena. Kako misli za vas vaša osoba? Boji se. Ili kaže da se vi bojite, ili vaša osoba se boji, jer kaže ovdje ima protivnika, ovdje ima neprijatelja i ovdje bi se moglo sve izgubiti, moglo bi doći do stvarno ogromnih problema, da su protivnici podmukli, da ima velikih prepreka i da bi ovdje vaša osoba mogla biti izigrana. Želim vas da vaša osoba misli u vezi vas da bi željela ovdje pozitivne promjene, da bi željela se osloboditi iz njene druge veze, da bi se željela opet obnoviti i da bi vam željela reći pobjedio sam sam sebe, slobodan sam. Ali misli da su
to uzaludni pokušaj i ovdje bi moglo doći do nesreće, nesigurnosti, razočaranja i da ne bi postigla svoj cilj. Ovdje može to značiti da vaša osoba, jer sam vidjela da vas i promatra, niti ne zna kako vi osjećate za nju i da li bi vi uopšte ušli u jednu vezu sa njom. To će za neke značiti. Da vidimo što potajno želi u vezi njegove veze ovdje. Što želi? I onda vidimo kuda će to voditi. Što želi vaša osoba u vezi njegove njene veze? Da prestane neka bolest. Izgleda da ovi nesporazumni, izgleda ovi nesporazumi dovode do toga ili razlike među njima, da je to bolesno. Pada jedna za drugom naopako i sve tri su naopako. I vaša osoba, ali opet to isto izlazi, kaže ova bolest koja je, treba promisliti kako doći u stabilnost. To je to što bi željela vaša osoba. A što bi željela vaša osoba što se tiče vas? Željela bi imati vremena da se povuče i razmisli. Željela bi znati kako da izliječi svoje rane jer je zadivljena od vas. Željela bi vas sresti i to bez briga. Jednostavno ovako, da se ne pravi više brige, da to prestane, da prestane taj strah, da prestane to uzbuđenje. Jednostavno vaša osoba bi vas željela sresti i da vidimo što očekuje od toga da vas sretne. Da je nešto kažete, da prestane ovdje razmišljati i jednostavno nekako da dođe tome svemu što je bolesno isto kraj. Vaša osoba je ovdje bolesna jer zna da je u jednoj vezi u kojoj nije sretna, ali smatra da mora ostati tamo i ako su razlike među njima velike, i da se zaljubila ovdje u vas i da ne vidi mogućnosti. Da vidimo kuda to vodi ipak. Kuda to vodi? Kuda to vodi sa vašom osobom i vašom supamicom? Ovdje će dugo trajati dok opet dođe sve u red, treba će se puno promijeniti. Ovdje bi moglo značiti i da su spletke velike što se tiče misli, osjećaja, ostvarenje, želja i da se želi ovdje još jedan puta ponoviti to i da se želi ponuditi još jedan puta ta veza i doći će opet ovdje ta veza u jednu obnovu, još će se jedan puta sve to ponoviti, dati će
jednu novu šansu tom braku ili toj vezi. A kuda će to voditi sa vama? Vidite, ovdje se treba nešto raščistiti, sve karte su naopake, to znači ograničit ćemo ih. Ovdje će još biti puno uzbuđenja, zaljubljenosti i nekako ćete ovdje još praviti neke planove, možda čak i svaki sam za sebe. Nekako neće doći do toga da raščistite. Čini mi se ovdje da ćete sanjati jedan o drugome i da ćete zadržati jedan druga u lijepim mislima. Jer ovdje se pokazuje i ako ima uzbuđenja i malo smetnje, to neke svađe nekog raščišćenja neće doći. Neće doći. Da vidimo što bi željela ta osoba vama poručiti. Što vam bi željela reći ta osoba? Znam da me voliš, čekaj još malo. Sve je protiv nas. Ne možemo biti zajedno. Osjećam i mirišem te i ako nisi tu. Lijepa porukica. A što je to što bi željela vaša osoba kada bi mogla reći vašoj suparnici? Ne mogu bez tebe. Ne pitaj više za mene. To su ovisnosti. Tu smo zajedno, zajedno ne možemo, ali ne možemo ni jedan bez drugog. Ti si moja stabilnost, ti si moja ljubav. Ovdje ima obitelj, ovdje ima sreća, ovdje ima nešto što ih drži zajedno i kaže što god se dogodi, mi moramo ići dalje. I da se posvađaju, opet će držati jedan drugome. Moje srce kuca samo za tebe, pitanje je za koga, jer je karta ispod beka. Rekla bi da srce vaše osobe ima teške odluke pred sobom. Da vidimo samo jednu karticu, kako osjeća vaša suparnica za vašu osobu, da li tamo ima osjećaja, da, to je, ako je žensko, to je njen muž, ako je muško, to je njegova žena. I ovdje vam moram reći da romantike već davno nema i da je to noćna mora, ali isto tako bi bila noćna mora da izgubi svog partnera, svoju partnericu. Nažalost, da vidimo onda savjet Anđela za vas ovdje, što preporučuju Anđeli za vas i ovu osobu. Da pogledajte istini u oči, ovo vam je pogrešan put. Okrenite brzo, jer ovo bi vas moglo voditi u nesreću, tako da je najbolje da okrenete što brže možete. Nadam se da nije ovo neka veza o kojoj se radi godinama, da je to samo neko koga ste nekako brzo upoznali, neka srodna duša koja vas je došla na kratko posjetiti, da vam pokaže da ima i dobrih partnera. A savjet za njih dvoje je, vi imate toliko moći i utjecaja jedan sa drugim
I sada vam je došao nož u srce, ali istina je da je zato došlo da se nešto izliječi, nešto iscijeli. Možda ste ovdje jedan drugoga uzeli zdravo za gotovo i trebali bi se osvijestiti koje bogatstvo imate i biti zahvalni za to i doći u sklad sami sa sobom i sa vašim partnerom. Želim vam sve sve najbolje za koga god ovdje pitate, na kojoj se god strani. Volim vas puno, hvala na gledanju, dajte mi jedan like, ovo su sve opća čitanja, mogu važiti, za vas ne moraju. Do drugi puta.